Često čujem poštapalicu, sve je tako kako treba biti. Ljudi je govore, obično kad se nađu u nekim problemima, izazovima, pa se na izgled tako tješe da to ima neki dublji smisao, razlog i na taj način pokušavaju zapravo se pomiriti sa tim, odnosno nekako prevazići to. Ili to koriste tu poštapalicu sve tako kako treba biti da utješe druge. Ja kad gotovo čujem, tlak mi naraste, jer nije sve tako kako treba biti. Ponekad su okolnosti ili situacije u kojoj se nađete rezultat vaših loših odluka, krivih procjena, krivih postupaka i onda imate posljedicu. Znači, moglo je biti drugačije, moglo je biti bolje, ali niste znali. Ali nemojte prodavati to što niste znali, eto, trebalo je tako biti da nešto naučim, jer nisam mogao ili mogla drugačije i tako. Ne, moglo se je, ali ponekad smo lijeni poduzeti nešto, promijeniti, ponekad smo lijeni naučiti nešto novo, osvijestiti, potruditi se, poraditi na tome i onda su okolnosti takve kao posljedica našeg ponašanja. Tako da nije točno da je sve tako kako treba biti. Moglo je drukčije, moglo je bolje u mnogo slučajeva. Što se tiče izvanjskih utjecaja ili okolnosti, dakle kad na neku situaciju utječu stvari nad kojima nemamo kontrolu, to je malo složenija kategorija i istina, ako nemamo kontrolu, onda su stvari drugačije, ali i tu se ljudi tješe, sve je tako kako treba biti. Dođe potres, karikiram namjerno sa nekim dramatičnim situacijama, ali se isto odnosi na nekakve manje životne probleme, izgubi se novčanik, kartica, znači potres, požar, rat, bilo što, neko umre, ljudi će reći sve je tako kako treba biti. To je loše zbog toga što je to jedan pasivan stav. Stav koji prihvaća sudbinu. Kao mi smo žrtve, marionete, klete sudbine, jednostavno su stvari takve kakve jesu, ne možemo utjecati na njih i zapravo to je najbolje za nas. Također, takva izjava sve tako kako treba biti povlači vjerovanje da našom sudbinom i našim životom upravljaju neke više sile, kako ko to doživljava, anđeli, duhovni vodiči, Bog, naše više ja i sve. Iako to može biti točno u neku ruku, ali ipak zaboravljamo da mi imamo slobodnu volju i na mnogo toga mi utječemo i ovisi o nama kako ćemo se mi postaviti. Da li ćemo sjediti pasivno i čekati na milost nebesku ili ćemo zasukati rukave i poduzeti što god, da li u fizičkom području života, da li na emocionalnom, duhovnom, energetskom. Mnogo toga ovisi o nama što ćemo mi napraviti, da ćemo biti pasivni, čekati, govoriti sve tako kako treba biti ili ćemo biti aktivni kreatori pa pokušati izvući maksimum. Znači, ako i ste vi jedan od tih koji govori takvu poštapalicu, sve je tako kako treba biti ili sve je u redu, sve je najbolje za nas, da je bolje ne bi bilo, i takve sam varijante čuo, da je bolje ne bi bilo dobro. Znači, ako ste vi jedan od takvih, razmislite zašto to govorite, da vam je to doista nesvjesna poštapalica i što se krije u vašem vjerovanju iza takve izjave. Otkrit ćete mnogo toga. A ja vam predlažem da je zamijenite, ako već imate potrebu izgovarati takve neke poštapalice ili da ne kažem floskule, zamijenite, znači umjesto da kažete sve je tako kako treba biti ili sve je dobro, zamijenite je sve je tako kako jest. To ima jednu sasvim drugu vibraciju. Sve je tako kako jest, vi ne potvrđujete to niti da je dobro, niti da je loše. Vi samo prihvaćate činjeničnost sadašnjeg trenutka. Kad kažete sve je tako kako jest, vi prihvaćate stvari realno onakvima kakvi jesu. Prihvaćate i da vam se ne sviđaju, prihvaćate i da vam se sviđaju, prihvaćate svoje emocije, ljutnje možda zbog toga što je tako kako jest,
tuge, osjećaj bespomoćnosti, sve prihvaćate, ništa ne negirate, ništa ne zamagljujete sa prisilnim pokušajem da se osjećate bolje od onoga što stvarno jest. Jer kad kažete tako je, sve je tako kako jest, vi prihvaćate sadašnji trenutak. A u sadašnjem trenutku se krije moć. Moć da izdržite to, moć da promijenite to i moć da izađete iz toga. Tako da dobro razmislite sljedeći put, obraćajte pažnju na to što govorite, jer vaše riječi imaju moć i energiju i zadržavat će vas u stanju onoga što govorite, a također će i dalje kreirati to stanje. Pa umjesto da govorite sve tako kako jest, čime potvrđujete da ste bespomoćna žrtva viših okolnosti, sudbine ili nekog višeg plana, ako kažete sve je tako kako jest, vi prihvaćate samo činjenični trenutak, ali zadržavate svoju moć da koju ako želite upotrijebiti, možete upotrijebiti da pronađete rješenje, da izađete iz te situacije, da si poboljšate svoj život, da pomognete nekome drugome. Znači sve to ostaje u vama i ako svjesno koristite tu moć, neku promjenu ćete sigurno napraviti. Tako da, evo, ponavljam, nemojte govoriti sve je tako kako jest ili sve je dobro, sve je na naše najviše dobro, sve je najbolje. Nije, puno puta nije, istina je samo da je sve tako kako jest, ali tu leži moć.